Javnosti je malo poznato da sam zapravo kroz cijeli ovaj mandat u Saboru članica Stranke s imenom i prezimenom, putem koje sam i dobila mjesto zastupnice u 10. sazivu. Stranka s imenom i prezimenom je imala suradnju sa Strankom Centar, imali smo planove stapanja u jednu jedinstvenu političku stranku. Kako do toga nije došlo, mi prema nalogu Državnog ureda za reviziju imamo obavezu provesti skupštinu, izabrati novo vodstvo i dalje nastaviti s radom onako kako smo zamislili i planirali. Na današnjoj skupštini ovdje su prisutni naši delegati. Izabrat ćemo novo vodstvo, promijenit ćemo naziv stranke, to će se dati zvati Dalija Orešković i ljudi s imenom i prezimenom. Pored naših delegata ovdje su prisutne i neke druge političke stranke i grupacije s kojima ćemo nastaviti suradnju koja je postojala i ranije. Prije svega tu je građanska inicijativa Javno je dobro, s kojom smo zajedno surađivali na kreiranju novog zakona o izbornim jedinicama kojeg smo u tom smislu uputili u saborsku proceduru. Imali smo nekoliko zajedničkih stolova na ovu, ali i na druge teme. Također ovdje su predstavnici političke stranke Hoćemo pravedno, s kojom već sutra u Hrvatskom saboru imamo jedan okrugli stol na temu položaja umirovljenika.